Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme reče Isus učenicima svojim: Pazite, bdijte, jer ne znate kada je čas. Kao kad ono čovjek neki otputova pa ostavi svoju kuću. Upravu povjeri slugama, svakome svoj posao, a vrataru zapovjedi da bdi. Bdijte dakle, jer ne znate kada će se domaćin vratiti, da li uvečer ili o ponoći, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi, kada iznenada dođe, našao pozaspale. Što vama kažem, svima kažem, bdijte. Riječ Gospodnja. Braći i sestre, kao što smo već napomenuli, nalazimo se u svetom vremenu došašća, idemo u susret svetkovini Krista Kralja, njegova rođenja. Upravo crkva je stavila njegov rođendan 25.12. kada dan postaje napokon duži, a noć polako postaje kraća. Jer uistinu on je svjetlo svijeta. On je mlado sunce s visine koje će obasjat ljudski rod i izvest ga iz tame, izvest ga iz zabode, iz lažnih religija, lažnih obećanja, lažnih zavođenja itd. I upravo razmatramo, braće i sestre, Isusov ulazak u našu povijest, gdje je sam Bog postao jedan od nas, nama jednak u svemu osim u grijehu. Gdje u isto vrijeme motrimo iz kojih je razloga to Bog učinio. Zašto je sam Bog došao po čovjeka? Gdje razmatramo na poseban način u došašću o susretu sa samim Bogom. Gdje razmatramo o njegovom i drugom dolasku, konačnom, na kraju vremena, kada Bog odredi da ovaj svijet kakav jest više ne bude ovakav, ne da ga Bog smakne, nego će ga Bog preobraziti. Nije Bog ništa stvorio da bi nešto smaknuo, da bi nešto uništio. Bog je taj koji preobražava, povlači u sebe, jer Bog je obećao da će se Sin Božji po riječi Božje vratiti s vlašću, s anđelima svojim. Sam Isus kaže tamo kod Mateja: On u onaj čas i onaj dan razdvojit će na lijevo i na desno one koji su bili njegovi i oni koji su bili protiv njega, oni koji su bili za ljubav i dobro i oni koji su bili za zlo i za mržnju. I upravo, braći i sestre, na poseban način došašću motrimo to Božje djelo spasenja. Motrimo i gledamo na poseban način, vidjet ćemo kroz mise zornice, kroz riječ Božju kod proroka Izaije i kod ostali, gdje Bog najavljuje stoljećima prije da će Sin Božji doći u tijelu, da će se Sin, kaže tamo kod Izaije, rodit će ona koja ima rodit, rodit će djevica, začeće sina. Nadijenut ćemo se ime Emanuel, što znači na hebrejskom s nama Bog. Braći i sestre, Bog drži ne do ljudskih želja i ljudskih ludosti, Bog drži do sebe. Bog drži do svojih riječi, Bog drži do svojih obećanja i upravo ono što je obećao preko proroka, to će obistinit.
u osobi Isusa Krista, u njegovom životu, u njegovoj dobroti, u njegovoj ljubavi nadasve, u njegovoj muci i slavnom uskrsnuću. Ali dok motrimo ovo Božje rađanje na zemlji i dok u isto vrijeme razmišljamo i o svom vlastitom životu, i o Isusovom konačnom dolasku, braćo i sestre, postoji onaj treći dolazak. Postoji Božja prisutnost ovdje i sad. Nije samo Bog, da se Bog rodio prije 2000 godina i da će Bog doći. Jednoga trenutka, jednog časa, jednog dana. Bog je ovdje i sad. Njegov pogled je neprestano nad našim životom. Njegova prisutnost je večeras ovdje s nama i gdje god čovjek, tamo je Bog s njim. Jer, kako tamo kaže Mojsiju iz onoga grma, kad mu progovara da se zove Jahve, i kad se prevodi sa hebrejskog, kaže Bog za sebe da je Jahve, a njegovo ime znači ja sam onaj koji je prisutan. Bog je prisutan svagdje. I ništa njegovom oku i ništa njegovom znanju ne izmiče, jer je Bog apsolutan, savršen, svet, uzvišen. I upravo On i u našem životu ovdje i sad, u našoj sadašnjosti, može biti Emanuel, može se očitovati, možemo ga doživjeti, ali ga ne doživljavaju svi. Možemo ga opipati, ali ga ne opipaju svi. Jer Bog je tamo gdje je ljubljen, Bog je tamo gdje je slavljen, Bog je tamo gdje se drži do njegovih zapovijedi, tamo gdje se čovjek trsi i bori svakodnevno činiti dobro, moliti, ljubiti, poštovati Boga svoga, ljubiti svoje bližnje oko sebe, svakog čovjeka poštovati, graditi zajedništvo sa svojim Bogom, graditi zajedništvo sa svojim bližnjima, tamo gdje jesi, tamo u onom poslu kojem činiš i što radiš. Ali, braći i sestre, sve ovo djelo Božje dobrote, sve ovo djelo Božje ljubavi, Božje besplatnosti, jer Bog je došao na svijet da se dadne. Ne da se dadne bilo kako. Da se dadne do kraja. Da pokaže čovjeku tko je njegov Bog, a još više da pokaže čovjeku koje je njegovo dostojanstvo. Na čiju je sliku stvoren. Da nije plod, kako kažu, nazovi znanstvenici, nekakve evolucije, nekakvi kamenja, sudaranja ovoga i onoga, nego da je plod Božje dobrote i Božje ljubavi. Zato je Bog došao na svijet. Da raspara u tamu ovaj zastor koji je stoljećima i tisućljećima zastirao ljudski rod i nije mu dao naprijed. Nije mu dao da ostvari onu svoju puninu za koju ga Bog stvorio. A to je da bude u zajedništvu sa svojim Bogom. Da Boga svoga ovdje na zemlji već slavi i da upravo prijeđe tako i u vječnost. Ali, braći i sestre, ovu Božju ruku, u ruku koju ćemo razmatrati posebno u tajnstvu Božića, gdje Bog preko djeteta, jedan od nas pruža ruku prema čovjeku. Čovjek je može odbiti. Čovjek može ljubav Božju zamrziti. Može gurniti od sebe svoga Boga. I reći mu ovdje sad, ne trebam te. Iću život sam, bez tebe. Posebno, braćo i sestre, kad čovjeka život i muka pritisne, a on nije naoružan ni milošću Božijom, ni znanjem, ni poznavanjem Svetog Pisma, ni Boga. Onda ne rezonira dobro, ne razlikuje dobro od zla i ne zna odakle je to došlo i zašto je zlo na zemlji i kako se s njim boriti. Mnogima je Isus upravo, kako kaže riječ Božija tamo kod u Novom Zavjetu, on je kamen spoticanja. Mnogima on smeta i dan danas. Zato ćemo se, dobro braće i sestre, pripremiti za Božić tako da ćemo se potruditi da nam ne ukradu Božić. Jer mnogima će ga upravo ukrasti. I mnogima su ga već ukrali. Pa ćete sresti u trgovinama da ne piše više Christmas, nego da piše Xmas. Imate toga kupiti majice. Simbole božićne sa X, nije više Krist. Nego nešto X, nešto nepoznato, a nešto čudnovato, rekli bi. Jer mnogima smeta taj Krist. Da mogu i drugi kupovati,
da mogu i drugi trgovati, da se mogu i drugi pridružiti tome. Moramo biti tolerantni, jer Krist smeta, treba ga ukloniti, treba ga maknuti. Zato, braćo i sestre, mnogi će ukrasti Božić samim time što će činiti što šta na izvanski način, ali nema Isusa Krista. I to će biti jedan veliki promašaj. To je jedna velika zabluda. Gospodin na početku adventa, na početku liturgijske godine kaže: pazite, bdite. Pazite, bdite prije svega nad sobom, nad svojim srcem, nad svojim životom. Što će ući u naše srce, kroz naše oči, kroz našu dušu? Čime ćemo se mi hraniti? Kakva će biti naša razmišljanja, naše riječi? Kakvi će biti naši međuljudski odnosi, susretanje s ljudima? Na to Isus Gospodin upozorava kad kaže: bdite, ne znate. Ne znate ni čas napasti, ne znate ni čas napada zla na vas i nekog vašeg bližnjeg. Ne znate gdje će nas zlo pokušati podapet, zato nas Isus upozorava da bdijemo nad sobom, da čuvamo sebe, da bdijemo nad svojim osjetilima, nad svojim životima. Zato ćete ovih dana slušati, a već se o tome priča i prikazuje masovno medijima. Advent u Mostaru, advent u Zagrebu, advent u Božiću, ovdje. Biće, braće i sestre, svjećica i već ima. Svjetla na sve strane, sve obasjano. Ali veliko je pitanje gdje je glavni gost. Veliko će biti pitanje hoće li se taj glavni gost ikako pojaviti gdje. Jer on je, braći i sestre, Gospodin naš Isus Krist, protjeran iz zapadne Europe, protjeran iz naših gradova. Možda sam to već spominjao na jednom mjestu. U Berlinu više se taj sajam ne zove Božićni sajam, ni adventski. Zove se zimski. Jer moramo biti tolerantni prema teistima, prema drugim religijama, drugim vjerama. Moramo se mi povući. Moramo se sramiti, stiditi svoga. Ustupiti mjesto drugima. Jer, braćo i sestre, može se kititi u svakom godišnjem dobu. I u veljači, i u ožujku. Mogu se dobre stvari jesti u svakom godišnjem dobu. Zato ne dajte da vam ukradu Božić, jer to nije Božić. To nije advent. To je zamka, zabuda. Da nas ovaj svijet i duh ovoga potrošačkog svijeta zabavlja svim i svačim, da promašimo glavni cilj. To je približiti se bliže svome Bogu. Bogu koji je postao dijete, jedan od nas, kada je zato Pavao tamo: odbacite djela tame, poslanci Rimljanima, obucite oružje svjetla. A kako ćemo obući oružje svjetla ako ne bdijemo nad sobom? Ako pustimo toj tami duhovoga svijeta da nas zahvaća, vrti, opterećuje, da nas zaposli tolikim nebitnim stvarima, tolikim promašenim stvarima, da izgubimo ono središnje, a to je Isus Krist. Gospodin Isus u sakramentima, u Svetom pismu, u našoj vlastitoj osobnoj molitvi, u našoj vlastitoj obitelji, na našem radnom mjestu. Zato, braćo i sestre, tko ne bdije nad sobom, spotiče se o Božje zapovijedi. Spotiče se i dobro se razbija i dobro se razbije. Pa me vrlo žalosti jedna činjenica u našem narodu prije nekoliko tjedana u ovoj županiji u kojoj mi živimo. Bila rasprava u skupštini. I to znate o čemu? O umjetnoj oplodnji. Jer su gospoda sjedeći u toj skupštini dizala ruke za jedan sotonski zakon, za jedno sotonsko djelo, dopuštajući sutra ili preko sutra ili u budućnosti da netko ovdje sagradi ili otvori, ako već nije otvorio, privatnu kliniku, privatnu bolnicu, gdje će se baviti svim i svačim. Ali, braćo i sestre, to je đavli čin. Pristupat i činit ono što se čini umjetnoj oplodnji. Nema toga tko može pod nebom
dirnut u ljudsko dostojanstvo od njegova začeća do njegove prirodne smrti. Cilj ne opravdava zla sredstva. Možemo pomisliti da ljudi imaju potrebu za tim, da imaju muku. Što će biti s tom djecom koja se rode tako? Braćo i sestre, kad se to dopusti u državi, u županiji, u mjestu, tu više nema nikakve kontrole. Radi se o genetski modificiranim oplodnjama. I kad je bila rasprava završna u Zagrebu, na Ustavni sud stiglo je mišljenje s tri fakulteta. Ne iz biskupije, ne iz crkve, ne iz župnog ureda. Stiglo je mišljenje s medicinskih fakulteta iz Splita, Rijeke, Zagreba. Na upit kad počinje život. I gospoda koja sjedi na fakultetima znanost kaže život započinje začećem. A ta naše braće i sestre koji ne drže do svoga Boga i do bližnjega pristupaju takvim stvarima i što čine? Stvaraju ljude. Oni sigraju bogova. Zavedeni demonskom napasti da stanu na mjesto Boga, braćo i sestre. Pa će danas u tim klinikama i poliklinikama odrediti sebi hoće li muško ili žensko. Hoće li crnu kosu svoga djeteta ili plavu. I ne samo to, braćo i sestre, u jednoj bolnici u Zagrebu, svima njima kojima se to provodi, samo jedno ima 20.000 smrznute djece. Embrij je čovjek. Od časa začeća on je čovjek. I tko je nas ovlastio ljude da se uplićemo ono što pripada i samo jedino Bogu? Nitko nas nije ovlastio. Što će biti s tom djecom? Kad su napravili 6 ili 7 embrija, dobili jedno ili dvoje djece, što će biti s onih 5? Će baciti kanalizaciju na kraju. Prodat. Upotrijebiti za cjepivo. Za matične stanice, za ovo ili za ono, Bog sam zna. Samo nije dobro. Samo je strašno u sebi. To su smrtni grijesi, Bogu vape u nebo. To su ljudi u frižderima, braćo i sestre. A to ono Isusovo, bdijte, pazite, ne dajte se zavesti. Vi ćete možda pomisliti, a što će ljudi koji nemaju djece? Prije svega, naš cilj može biti dobar. Naš cilj može biti opravdan. Ali posvijestimo sebi ljudski život na zemlji svaki. On je po sebi dar od Boga. On je dar. Nema pravo na njega nitko da kaže ja imam pravo na dijete. Dijete je dar od Boga. Zato oni koji pristupaju takvim stvarima ulaze u tamne, pod tamne sile na sebe dovode i na svoj narod. Imamo slučajeva iz Hercegovine gdje ljudi idu u Zagreb, pa u Beč, pa u Minhen, 3 laboratorija moraju ići, 3 klinike. Zašto? Kaže žena, mi imamo pravo na zdravo dijete. Pa će napraviti 4 embrija. Pa će onoj trojici počupat, povadit kromozome, odnosno i tamo gene napraviti da bude zdravo dijete. Nećemo mi bolesno dijete. Nećemo mi riskirati. Stavit ćemo se na mjesto Boga, pa ćemo se poigravati s ljudskim životima. To su, braće i sestre, užasne stvari, najužasnije stvari pod nebom. A netko će se braniti, govoriti, ako je zakonodavac to donio u skupštini ili u saboru, gdje god, imamo to pravo raditi. Braće i sestre, kad su sudili liječnike u nacističkoj Njemačkoj i kad su u Nürnbergu pitali kako ste vi to mogli raditi, kako su se oni branili, šta mislite? Oni su rekli, mi smo postupali po pozitivnim zakonima Trećeg Rajha. Dakle, zakon može biti donijet od strane države, ali je u sebi, može biti nemoralan, može biti višestruko zlo u sebi. I vrlo žalosti činjenica da je na ovu skupštinu prije nekoliko godinu i nešto, možda do 2,
došao prijedlog da se zabrani abortus u našoj županiji. Kažu, gospoda, mi smo privatno protiv, ali smo javno za. I oni se nadaju vječnom životu. Oni na sebe preuzeše sve one abortuse koje će doktor napraviti u bilo kakvom privatnom stanu i u Posušju, u Ljubuškom i na Širokom Brijegu. I ti tu ne možeš ništa. Jer, kaže, zakonodavac je dopustio, on dopušta, ja radim. Braćo i sestre, ljudi znaju reći, Bog je za život. Jeste. Pa dijete ništa nije krivo. Pa nije. Ali nije dijete krivo što roditelji nisu htjeli moliti, tražiti, vapiti. Ja poznajem mnogo parova ljudi koji su nakon godina i godina dobili dijete. Poznajem ljudi koji su posvojili dijete i kasnije žena rodila svoje dijete. Nemamo mi, ne možemo uzeti to u svoje ruke. To je đavlije po sebi. To je prokletstvo na narod kad se mi suprotstavljamo samom Bogu. Ne u nekim tamo trivijalnim, sporednim stvarima. Nego dostojanstvu ljudskog života. U tom smislu, dijete nije ni krivo što je došlo sutra na svijet tako. Mi ćemo ga krstiti, mi ćemo ga prihvatiti. Dijete nije krivo što su roditelji počesto radili što šta prije braka. Dijete nije krivo što je došlo na svijet na takav način. Zato nitko prema njemu ne smije raditi diskriminaciju ni na koji način. Ali mi, braći i sestre, zlo moramo nazvati zlom. Đavlije dijelo moramo nazvati đavlijim dijelom koje se suprotstavlja samom Bogu. Bog je ljubitelj života. Bog je darovatelj života. Ali se ljudi ne žele okrenuti Bogu. Oni su bogovi za sebe. Oni će sami svoj život uređivati. Pa će se nadati dobro sutra poslije smrti. Oprostit će Bog. Smilovat će se Bog. Koje su to zablude? Zato riječ Božja nas i poziva, bdijte, pazite. Di pazi nad svojim životom da te duh ovog svijeta, duh zamamljiv i primamljiv, ne zavede svojim ponudama, ne zavede, ne prevali na drugu stranu, da se ne spotakneš i ti sam ili sama ono što je Božje, ono što je sveto, u što se ne smije dirati ni na koji način. Zato, braćo i sestre, upravo iz zajedništva danas naše crkvi u Hercegovini, općenito crkvi u svijetu i ljudskom rodu, svakom pojedincu nedostaje ono što je, što se zove zajedništvo, što se zove iskrenost, ljubav, strpljivost, blagost, to je zdravlje. I ništa danas počesto ljude ne umara, nego međuljudski odnosi, svađe opterećuju ljude, opterećuju srcu i duši, samim time počesto ih blokiraju da ljudi, osobe, budu blagoslovljene djetetom. Zato nećemo i ne smijemo, kako kaže riječ Božja, biti na strani protiv Boga, da se spotaknemo o njega, da počne i nama smetati, da nam počne smetati Bog zbog svojih zapovijedi ili crkva zbog ovog, zbog onog. Upamtimo dobro, uvijek Bog je uvijek za nas, nije protiv nas. Upravo iz te ljubavi, svoje dobrote i zdarovanosti nama samima Bog je došao. Utjelovio se, postao jedan od nas. I upravo želi da upravo On se nastani u nama ovdje i danas, sada i sutra. Angelus Silesius, jedan mističar njemački, lijepo pjeva na jednom mjestu. Da se Bog rodi u Betlehemu i 1000 puta, ako se u tebi ne rodi, ostaješ biće koje je izgubljeno luta. Zato, braćo i sestre, kako kaže Pavao, obucimo oružje svjetla. Naoružajmo se onim što je istinito, pravedno, onim što je sveto, onim što mu sjaj ne blijedi, sjaj mu ne prolazi. Da se Bog snagom svojom preko sakramenata svoje riječi svoje nastanjuje u srcu našem, u duši našoj. Da naše ruke, ove ruke koje mi imamo, kao što je upotrijebio ruke majke Terezi da skuplja one umiruće, i da im mi slično njoj
dođemo Bogu sa svojim rukama, koja će biti bogata, ne novca, koja će biti bogata dijela ljubavi, koja će biti bogata dijela dobrote, ali ja onima koji dođu pred Boga s krvavim rukama, ja onima koji su dopustili i na svoju savjest, na svoju dušu preuzeli sva ta zla koja će se događati, ne samo u ovome slučaju, braći i sestri, nego mnogim drugim. Jer upravo čovjek mora sebi posvješćivati kroz advent smisao svog vlastitog postojanja. Smisao da sam stvoren iz ruke Božije i tamo idem. Hodam zemljom u zajedništvu sa svojim Bogom, koji nije nikakva bajka, nikakav mit. Nego ako se čovjek primakne Bogu, primaknut će se Bog još bliže njemu. Oni će se pastiri doći pokloniti Sinu Božijem. Oni kraljevi, mudraci, oni čarobnici, magi doće, ostavit će sve, idu za Bogom. Poklonit će se svojom Bogu. Predat će mu svoje živote. Predat će mu ono što imaju, ono što jesu. Uće u zajedništvo, braću i sestre, i u ovaj advent isto tako mnogi, koji budu iskrenije pristupali svome Bogu. Odbacivali starog čovjeka, oblačili novoga u Duhu Svetom, u istini, u pravednosti. Jer riječ Božja nas ne ubija, ona udara po nama, braći i sestre, da nas skine maske. Ali ne da nas ubije, nego da nas ozdravi. Bog u isto vrijeme riječi svojom grli, riječi svojom govori: čovječe, da si ljubljen, da si voljen, da si prihvaćen, da si stvoren na sliku Božiju, na sliku tamo neku desetu. Boga pitaj kako ljudi sve razmišljanje o životima i o svom vlastitom ne nose u sebi. Zato družimo se u ovaj advent s riječu Božijom. Družimo se s Marijom majkom koja je nosila Sina Božijega. Družimo se s životima svetih, uzora naših. Jer, braći i sestre, ono čim se mi hranimo, to je u nama. Ono što mi primamo kroz svoja osvjetila, to je u nama. Evo, ako se dadnemo Božjoj blizini, samom Bogu, nastanit će se u nama Bog. Na poseban način će se i u nama Bog roditi ovog Božića. A On želi da ga dočeka i treba ga dočekati kao kralja. Ne mu dati jedan dio svoga života, nego dati mu sve.